traktor. Napokon su stigle. Od sutra prilikom registracije svog vozila možete zatražiti nove registarske oznake. Glavna promjena je što imamo ovaj dodatak od Europske unije, odnosno HR, i grb je malo drugačije otisnut, evo možemo usporediti sa starom tablicom. Kao što vidite, nema neke velike razlike. Nema neke velike razlike, ali svejedno smo na nove tablice čekali 3 godine. Bivši ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić prvo je izostavio dizajnere i njihove prijedloge, pa ih onda uključio, čak podijelio nagrade za najbolja rješenja. No i to je palo u vodu pod pritiskom da na novim tablicama nema hrvatskog grba. 3 godine smo čekali samo da dobijemo ovak jednu oznaku. Upravo to. A to je koliko naše društvo brzo napreduje, jel? Odnosno, pardon. Politika. Meni je to dovoljno. Sve su informacije gore i sve mi je okej. Osim što imaju europske zvjezdice i oznaku HR, nove tablice bit će i nešto jeftinije. Standardan par umjesto 76 stajaće 65 kuna, a najbolje će proći oni koji imaju višak novca. Tablice po izboru umjesto dosadašnjih 6720 kuna stajaće vas 2000 kuna. Nove ne morate staviti, osim ako to baš ne želite. Ili ako bi dolazi do nekih promjena, znači da se mijenja vozilo, vlasništvo, prebivalište ili nešto. Na svoje tablice ni slučajno nemojte lijepiti ovakve oznake. Ako baš želite znak Europske unije, radije kupite nove, jer u suprotnom riskirate kaznu policije zbog krivotvorenja službenih oznaka.